Molitva za svećenike. Dušo Kristova, posveti ga. Podsjeti ga, Gospodine, da je njegovo svećeništvo tvoje svećeništvo. Učini ne samo da bude ljubljen, nego da može ljubiti kao što ti ljubiš. Daj mu dar svoga mira. Tijelo Kristovo, spasi ga. Nahrani i njega sobom dok on nas hrani. Nemoj da gladuje usred obilja. Spasi ga, Gospodine, i od nas, njegovih vjernika. Krvi Kristova, napoji ga. Obnavljaj njegov žar svakoga dana. Učini da bude svima dostupan, da žeđa za dušama i da pije tvoju čašu do dna, Gospodine, i u radosti i u žalosti. Vodo iz prsiju Kristovih, operi ga. Obnovi, Gospodine, obećanje njegova krštenja, milost potvrde i obećanje njegova ređenja. Učini novom svaku njegovu svetu misu. Muko Kristova, okrijepi ga. Privuci ga, Gospodine, na križ k sebi, da ne padne. Drži ga čvrsto uza se, tako da s tobom uskrsne. Daj, Gospodine, da bude vrijedan povjerenja i da ga on sam ima. Odobri, Isuse, usliši ga. Poslušaj, Gospodine, kada te moli za pomoć, kada ne zna što bi učinio. Usliši ga, Gospodine, kada iz dubine srca zavapi k tebi. Budi mu prijatelj, Gospodine. Među rane svoje sakrij ga. Zaštiti ga, Gospodine, od njega sama. On je samo čovjek kao i drugi. Spriječi sve one koji bi htjeli uništiti njegovo čovještvo i njegovo svećeništvo. On je tvoj, Gospodine. Ne daj da se ikada odijeli od tebe. Drži ga na dlanu svoje ruke, Gospodine. Ne dopusti da ikakva gorčina uđe u njegovo srce. Daj da uvijek ostane sjedinjen s Euharistijom, istodobno s tobom i tvojom crkvom. Od neprijatelja zloga brani ga. Čuvaj ga i brani od Sotone i njegovih zlih duhova koji bi ga htjeli proždrijeti i raspršiti njegovo malo stado koje si mu dao. Naoružaj ga, Gospodine, darovima Duha Svetoga. Na času smrti zovni ga. Gospodine, ti po njemu spasavaš druge, ali on sam sebe ne može spasiti ako ti ne budeš s njim sve do kraja. Često je sam i uplašen. Stani uz njega da ga ojačaš. Isuse, blagoslovi ga.